Zbog nove regulacije nastao prometni kolaps u Vukovarskoj, iz grada priznali. Previše smo se oslonili na to da će građani detaljno slijediti upute. Kad će se konačno riješiti problem crne točke u Velikom Zatonu? Asfalt potrošen, kolnik nije ravan. Iz policije kažu kako ta dionica u odnosu na druge nije toliko opasna. Glasnogovornica Hrvatskih cesta nedostupna. Više od milijun kuna gradska uprava izdvaja za sve koncerte Zimskog festivala. Toni Cetinski, rekorder, dobit će gotovo pola milijuna kuna. Provjerili smo na osnovu kojih kriterija se dijelio novac. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Dubrovačke televizije. Zbog nove regulacije prometa u Vukovarskoj, koja je od danas na snazi, nastao je potpuni prometni kolaps. Vozači se baš i nisu snašli, a naša ekipa donosi reakcije građana kao i gradske uprave. U Vukovarskoj ulici radi se na oborinskoj i fekalnoj odvodnji te javnoj vodoopskrbi. Zbog navedenih radova od danas su na snazi nove izmjene u prometnoj regulaciji koje su u jutarnjim satima dovele do velikih prometnih gužvi. Svi su krenuli u istom smjeru i dogodio se taj zastoj koji se zaista i dogodio. Bilo je i naših prometnih redara i policije na terenu, ali očito ne dovoljno jer možda smo se malo previše i oslonili na to da će građani malo detaljnije slijediti upute. Da se upute nisu slijedile, bilo je jasno iz nastalih gužvi. Mišljenje naših sugrađana oko radova i regulacije ipak su podijeljena. Baš sam gore ostavila auto. I dobro, iću preko mosta, ali da idem dole, malo nije baš, ne znam koliko će to trajati, ali nije baš ugodno. Svakako da to nije ugodno za građane, ali obzirom na one rijeke koje su tekle cestom, kad su velike kiše, ja mislim da su radovi opravdani. Ne vozim još, pa mi je sve jedno kako se regulira, sasvim sve jedno. A kao pješakinja? U redu mi je kao pješakinja, dobro je. Usprkos svemu, iz grada su nepripremljenost priznali, te dodaju kako će se raditi na tome da se ovakve situacije više ne ponavljaju. Pa evo, ja vjerujem da ova situacija od danas je najgora koja nam se mogla dogoditi na ovoj dionici, da naredni dana će svakako biti bolje. Pojačit će se i prometni redari na terenu i policija. Danas nam je bio nekakav ogledni dan, očito da vidimo što ne funkcionira i što treba popraviti. Na tome se apsolutno radi. I isto tako semafori na Domu zdravlja su usklađeni s ovom novom prometnom regulacijom, tako da bi to naredni dana trebalo svakako bolje funkcionirati. Inače, nova prometna regulacija prema najavama primjenjivat će se do 20. prosinca. Potrošen asfalt, kolnik nije ravan, učestale prometne nesreće i to sve na dijelu državne ceste koja prolazi kroz Zaton. Iz policije kažu kako ta dionica nije toliko opasna u odnosu na ostale, a odgovor od Hrvatskih cesta o rekonstrukciji još ćemo čekati, jer glasnogovornica nije odgovarala na naše pozive. U posljednjoj prometnoj nesreći u Zatonu tri su osobe teže i tri lakše ozlijeđene, a protiv vozača je podnesena kaznena prijava. Razlog je bila neprimjerena brzina i loše stanje kolnika. Iz policijske uprave napominju kako su o stanju navedene prometnice kontaktirali Hrvatske ceste. Uglavnom u planu je da se ta dionica od Zatona negdje do Orašca da ide u nekakvu rekonstrukciju. Da li je rekonstrukcija, govorim o detaljima, ne bih mogao vam sada detaljima. Znači, Hrvatske ceste su nadležne, odnosno oni upravljaju tom cestom i u planu je da se to sredi, obnovi i uredi. Bender napominje kako stanje ceste nije primjereno jer je izgrađena prije 50 godina, te dodaje kako se redovito provodi kontrola prometa. A osobito bih rekao u Zatonu da smo možda čak i više nego na području Zatona, Orašca i tako dalje, da smo više nego i na nekim drugim dijelovima. Tako da je to možda, ako ne vidite svaki dan da je tamo, možda je na nekom drugom mjestu. Vrši se nadzor i u tome smislu se i postupa. Iako stanje ceste može biti opasno za vozača, ipak najvažniji savjet u svakoj situaciji je pridržavanje prometnih propisa. Znači, ako je kolnik na toj cesti oštećen, ako je ne možete voziti, ne znam, nekakvom brzinom, da rečem astronomskom, nego morate prilagoditi brzinu i voziti prema tim uvjetima kako jesu na cesti. Normalno je sva ostala pravila koja su propisana, znači zakonom o sigurnosti prometa na cestama i drugim propisima. Zaštićeni obalni pojas svake Jadranske županije pod posebnim je režimom. I upravo stoga se o problematici ovakvih lokaliteta koji spadaju u svjetsku baštinu progovaralo na 10. susretu Jadranskih zavoda.
načelnika Korčule. Organizator 10. susreta Zavoda Jadranske Hrvatske je Zavod za prostorno uređenje Dubrovačko-neretvanske županije, a razlog je jednostavan. Svaki prostorni plan koji se donese mora dobiti suglasnost ministarstva prije donošenja na gradsko vijeće, općinsku ili županijsku skupštinu. Problemi su zajednički, a na našem području je trenutačno istaknut problem svjetske baštine, buffer zone i plana upravljanja. Naš grad je pod pritiskom, istaknuto je ovom prigodom, i trpi sve. Svi žele investitori doći ovdje, svaki turist želi posjetiti grad, prošetati Stradunom, a to je postalo nemoguće. Mislim da je to jedan pritisak koji mi moramo svjesno ne otkloniti, nego urediti da bi svi ugodnije živjeli. Dubrovnik pripada svjetskoj kulturnoj baštini, no to je i grad u kojem se živi. Vrijeme je itekako pogodno za razgovarati o primjeni mogućnosti, ali i o prijetnjama, redovitom planiranju i odlukama koje se odnose na Dubrovnik, ali i na druge gradove u blizini. Baštinu koju ima Dubrovnik i Dubrovačko-neretvanska županija treba čuvati te omogućiti odvijanje života koji se baštinom prožima. Borba investitora oko realizacije projekata uvijek je prisutna i osjeća se svojevrstan pritisak. Mi nastavimo, mislim da smo i uspjeli do sad, i naš zavod i županija u cijelosti, odhrvati se dakle tim zahtjevima koji idu na štetu očuvanja kulturne ili prirodne baštine. Konferencija je posvećena problemu Dubrovnika, a ovom prigodom je istaknuta važnost podrške i uvrštavanja u zakon postavke koje će olakšati prostorno planiranje. Djeca u Trstenom i okolnim mjestima napokon su dobila mjesto za bezbrižnu igru. Otvoreno je obnovljeno sportsko igralište koje je samo jedan u nizu projekata aktualne gradske uprave. Oko pola milijuna kuna vrijednosti izvedenih radova postojećeg sportskog igrališta koje uključuje dječje igralište mali nogomet na umjetnoj travi i plus dječje igralište zajedno sa tribinama. Paralelno s ovom investicijom grad Dubrovnik trenutačno radi i na jednom velikom igralištu na kompleksu u Gružu koji je poznat kao iznimno posjećeno igralište, tako da vjerujem da ćemo uskoro završiti i tu investiciju. Predsjednik mjesnog odbora Trsteno istaknuo je kako je uređenje igrališta vrijedan projekt za Trstenom, ali i okolna mjesta. Naš vrtić broji preko 25 djece, to je vrtić na Gromači u Zatonu i svi će se moći vikendima okupljati ovdje. Brojni stanovnici Trstenog došli su na otvaranje igrališta. Puno znači to za nas. Mata, naš gradonačelnik, obećao i izvršio. Super smo zadovoljni sa svijem i voda će uskoro biti završena. A vodu željno čekamo, trebala je već odavno biti, a igralište uvijek je dobro da ima za djecu da se igraju. I treba i kanalizacija i trotuar, bar dođe do dječjeg vrtića. Gradonačelnik ovom prigodom najavio i početak izgradnje vodovodne mreže. Ovaj petak, točnije, počinjemo sa izgradnjom i vodoopskrbne mreže naselja Trsteno. Tako da će do kraja godine biti obuhvaćeno pola mjesta, onda nastavljamo i dalje, a paralelno ćemo započeti uskoro i sa izgradnjom kanalizacijske mreže ovog područja. Ovo je još jedan u nizu projekata koji se radi na području Trstenog i okolnih mjesta, s ciljem da život naših sugrađana bude što bolji. Dezinformiranje putem društvenih mreža i lažnih profila, takozvane fake news, velika su opasnost kada su u pitanju demokratski i pošteni izbori. Više o ovoj, ali i drugim temama donosimo u kratkome informativnom bloku vijesti. I ove godine Dubrovačko-neretvanska županija raspisala je natječaj za dodjelu stipendija darovitim učenicima i studentima, te natječaj za dodjelu stipendija učenicima i studentima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja. Dodijelit će se 10 učeničkih i 20 studentskih stipendija u iznosu od 600 kuna mjesečno za učenike i 1000 kuna za studente u trajanju od 10 mjeseci. Onima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja dodjeljuju se 4 učeničke i 16 studentskih stipendija. Ove je godine za tu namjenu osigurano 80.000 kuna više no prošle godine, to jest 830.000 kuna. U Strasburu je održana plenarna sjednica na kojoj se raspravljalo o potrebi za sveobuhvatnim mehanizmom za demokraciju, vladavinu prava i temeljna prava u cilju povećanja otpornosti Europske unije na utjecaj stranih aktera na predstojeću kampanju za Europski parlament.
Dubravka Šujica je istaknula kako se izbori mogu podrivati netransparentnim donacijama, ali i dezinformiranjem putem društvenih mreža i lažnim profilima. Demokratski i pošteni izbori ne smiju se kompromitirati, te se treba razabrati što je fake news, koje su danas postale velika opasnost. Izjavila je ovom prigodom zastupnica Dubravka Šujica. Zbog neophodnih radova u trafostanici je obuljeno 2 u petak 16. studenog, bez opskrbe električnom energijom od 8 do 14, bit će ulice Bartola Kašića od kućnog broja 3 do 11 i kućni broj 4 i 6, od izvora 53. Na programu Dubrovačke televizije sutra od 20 sati budite uz emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Dubrovčane u sklopu Zimskog festivala očekuju brojni koncerti, a u Novu godinu će ući uz Tonija Cetinskog i Ninu Badrić. Sve to košta će više od 1 milijun kuna. Provjerili smo na osnovu kojih kriterija se dijelio novac. Stradun će za desetak dana ponovno postati svjetska pozornica na kojoj će nastupiti poznata imena, a neka su i svjetska poput Gypsy Kingsa. Program 5. Dubrovačkog zimskog festivala odabrali su predstavnici različitih upravnih odjela grada Dubrovnika, turističke zajednice grada Dubrovnika i dubrovačkih ljetnih igara. Odabrano je 10 izvođača. Od 1.200.000 kuna najviše se ističe honorar Tonija Cetinskog vrijedan nešto manje od 500.000 kuna. Sve ovo prema riječima gradonačelnika opravdano je jednim kriterijem, a to je izvrsnost. U nijednom trenutku nismo gledali to kao trošak, nego to gledamo kao oplemenivanje produženja turističke sezone u onom dijelu, gluhom dijelu godine i na taj način će ljudi nešto i zaraditi. Hoteli će zaraditi, restorani će zaraditi. Napomenuo bih da smo mi prošle godine imali veliki iznos sponzorstava, imat ćemo i ove godine sigurno. Iznos koji će se potrošiti komentirali su i građani. To je puno para, to je dosta para. Mislim da bi trebao program biti jako dobar za te novce. Kaže se koliko novaca, toliko muzike. Valjda je to dovoljno novaca za puno muzike. Koliko ko ima nek troši. To je njegova, ja ne znam, je li puno ili malo, je li normalno. Sve je vrijedno što je za grad i za mladost i za život. Prilikom organiziranja dočeka nove godine razmatralo se dovođenje neke svjetske zvijezde. Ali činjenica da mi nemamo letova, da nam dođu međunarodni gosti u grad Dubrovnik, jasno kaže da smo onda tu ograničeni. Dakle, onda smo se orijentirali na Tonija Cetinskog, za kojeg smatramo da je slušan i na području Bosne i Hercegovine, i na području Slovenije, i na području Crne Gore. Bez obzira koliko tko novca dobije u ovoj priči, bitno je da ruke ne trljaju samo gostitelji hoteli, već da zadovoljni programom budu i građani. Izlažbom plakata Galerije Flora u Luži otvoreni su 5 dani kreativnih kulturnih industrija, od zabave do edukacije. Posjetitelje očekuje zanimljiv program. Brojna edukativna predavanja, radionice, izložbe i koncerti dio su cjelokupnog stvaralaštva koje će biti predstavljeno na danima kreativnih kulturnih industrija, kao i sada već popularna Peća kuća koja će se održati ovog petka. Koja će biti vođena od voditelja Frana Ridjana i sve vas ovom prilikom pozivamo na sva događanja, svak će pronaći nešto za sebe, da li zabavnog karaktera, da li informativnog ili ono što ih zanima, uz još pregršt umjetničkih izložbi i ostalih sadržaja. Sva događanja budno prati i uredničko-organizacijski tim. Mi smo svjesni već punih 5 godina da moramo se umrežavati i da moramo ljude iz svih kulturnih i kreativnih sfera dovesti na jedno mjesto i mislim da u tome uspijevamo i dokaz je ovih 50 ljudi koji će proći kroz 3 dana održavanja od 14. do 16. studenoga. Voditeljica Galerije Flora predstavila je na otvaranju sa svojim suradnicima recentne plakate koji prikazuju djelovanje ove kulturne ustanove kao i Hrvatskog društva likovnih umjetnika od 2014. do 2018. Od kad je Flora Jakšić napravila svoju oporuku 31. godine u kojoj je svoj dom ostavila umjetnicima na brigu i korištenje, mi nekako to slijedimo i pokušavamo pružiti kontinuirano kvalitetan sadržaj, osposobiti prostor za druženje, za promoviranje umjetnika i umjetnosti. Ulazak na sva događanja koja se održavaju u sklopu Dana kreativnih kulturnih industrija je besplatan.
Poštovani gledatelji, pratili ste Dnevnik. Želimo vam ugodan nastavak večeri uz program Dubrovačke televizije. Do sutra, srdačan pozdrav!